Za odlične rezultate Upravnog odjela za graditeljstvo i okoliš Karlovačke županije uvelike je zaslužan i odsjek za planske poslove i zaštitu okoliša. Koje sve poslove obavlja, donosimo u prilogu. Odsjek za planske poslove i zaštitu okoliša bavi se vrlo kompleksnim zakonom propisanim postupcima. Često puta su oni preduvjet da bi se uopće išlo u izdavanje akata za gradnju. Dakle, stranke koje su zainteresirane za dobivanje određenih dozvola moraju provesti određene procedure koje se moraju provesti ili na razini Ministarstva zaštite okoliša i energetike, koje je sad promijenilo naziv, ili na razini Karlovačke županije. Dakle, izdajemo mišljenja u postupku ocjene o potrebi procjene utjecaja na okoliš koje je provodilo ministarstvo, zatim mišljenja o potrebnom postupku za zahvate i same nadležnosti upravnog odjela. Provodimo koordinacije temeljem zahtjeva za pravnu pomoć ministarstva, sudjelujemo u postupcima procjene utjecaja na okoliš iz nadležnosti ministarstva, dakle ministarstvo imenuje našeg predstavnika u tim povjerenstvima. Isto tako vršimo kontrole ispunjavanja standarda zaštite okoliša Republike Hrvatske i Europske unije. Između ostalog, provode se postupci ocjene o potrebi procjene utjecaja na okoliš, izdaju se mišljenja u postupcima ocjene o potrebi strateške procjene za strategije, planove i programe na lokalnoj razini te brojni drugi. Ovako kad to govorim, izgleda vrlo komplicirano i jest komplicirano. Dakle, često puta mi koji se bavimo ovakvim postupcima zaista imamo situacija da različito tumačimo određene zakonske odredbe, da nam nisu jasne neke zakonske odredbe. Dakle, to je nešto što je na razini Republike Hrvatske za ovakav vid posla, dakle, vrlo uobičajeno. Rekla bih nažalost, ali evo zaista se trudimo isto tako rješavati te postupke na najbrži mogući način. Odsjek je nadležan i za održivo gospodarenje otpadom. Dakle, mi izdajemo prethodne suglasnosti na planove gospodarenja otpadom jedinice lokalne samouprave. Ovdje ih imamo, znači ovdje imamo 5 gradova i imamo 17 općina unutar Karlovačke županije. Isto tako izrađujemo i obrađujemo izvješća o gospodarenju otpadom, odnosno izvršenju planova gospodarenja otpadom od svih jedinica lokalne samouprave. Dakle, izrađujemo objedinjeno izvješće o provedbi plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske. Također izdajemo i same dozvole za gospodarenje otpadom, dakle to nam se podnositelji zahtjeva javljaju ukoliko ispunjavaju uvjete i ukoliko im je potrebna dozvola za gospodarenjem otpadom, mi smo ti u Karlovačkoj županiji koji smo nadležni za izdavanje iste. Tu su i specifični postupci u zaštiti prirode. Utvrđujemo uvjete zaštite prirode, da izdajemo potvrde usklađenosti glavnog projekta sa utvrđenim zaštitama prirode, dajemo očitovanja, mišljenja, upute, izdajemo dopuštenja kojim dozvoljavamo gradnju i kojim obavljamo radnje u zaštićenom području. Isto tako provodimo samostalne postupke prethodne ocjene prihvatljivosti za ekološku mrežu po pojedinačnim zahtjevima zainteresiranih stranaka. Unutar odjela postoji i registar onečišćavanja okoliša gdje se prijavljuju onečišćivači, organizacijske jedinice za koje je izrađeno 245 predmeta koji se odnose na promjene statusa, ispravak i prijavu podataka u bazi navedenog registra.